Sve vas toplo pozdravljam u ime svjedokinja Ženskog suda za bivšu Jugoslaviju Feministički pristup pravdi, čiji eho još uvijek odjekuje poslije finalnog događaja u Sarajevu iz 5. mjeseca ove godine u vidu individualne podrške svjedokinjama i pripreme knjige svjedočenja za svibanj iduće godine kada ćemo obilježiti godišnjicu Ženskog suda. Kad netko kaže riječ silovanje, kao da me zovne mojim imenom. Riječi su 19-godišnje preživjele seksualno nasilje u ratu u Bosni i Hercegovini, izrečene u grupnom psihoterapijskom radu. One upućuju na to da je preživjela svoj cjelokupni identitet, poistovjetila sa silovanjem u fazi neposredne reakcije na doživljenu traumu ratnog silovanja. Dugogodišnji, iskreni, solidarni i stručni rad, rame uz rame, preživjele i terapeutkinje, bio je potreban za ponovnu uspostavu narušenih dijelova identiteta preživjele. Silovanje je napad na fizički, psihički i seksualni integritet i autonomiju žene i iako se odvija u sferi seksualnosti, nije povezan sa seksualnošću. Izraz je zlouporabe moći u najintimnijoj sferi integriteta i ima za cilj zastrašiti i poniziti preživjelu. To je svjesni proces zastrašivanja koji muškarci drže žene u stanju straha. Silovanje je ekstremni izraz neravnoteže moći koju imaju muškarci i žene u patrijarhalnom društvu. Nasilje nad ženama nije ekskluzivna i izopačena pojava pojedinaca tijekom ratnih djelovanja, nego ima svoje korijene u individualnom, strukturalnom i interpersonalnom nasilju u mirnodopsko vrijeme, koje u periodima rata poprima ekstremne manifestacije. Posebna izvjestiteljica UN za nasilje nad ženama, njegove uzroke i posljedice, ovaj fenomen naziva nasilje u kontinuitetu. Da bismo u potpunosti razumjele seksualno nasilje nad ženama tijekom rata na prostorima bivše Jugoslavije, naše analize moraju uključiti analizu nasilja i općenito položaj žena u periodima prije, tijekom i nakon rata. Iako se često u razloge koji sprječavaju postizanje pune rodne ravnopravnosti ubraja i nasilje nad ženama, taj odnos je ujedno i obrnut. Uvjet za prevenciju, suzbijanje i okončanje nasilja nad ženama, uključujući i seksualno nasilje, jeste rodna ravnopravnost u svim odnosima između muškaraca i žena. Masovnost i težina zločina ratnog silovanja i drugih oblika seksualnog nasilja u ratu, kao i obrasci njihovog provođenja na prostoru bivše Jugoslavije, upućuju na sistematsko korištenje zatočeništva, mučenja, seksualnog porobljavanja, ubijanja, protjerivanja, prisilnog rada, slanja žena preživjelih ratno silovanje kao taokinja između prvih linija fronta, prisiljavanja žena da u uvjetima zatočeništva pod prisilom seksualno zlostavljaju druge zatočenice kao povezanih zločina. Ovim zločinima je stvarana i održavana prijetnja za život preživjelih, njihove djece i članova njihovih obitelji, kao i zastrašivanje ciljano na protjerivanje iz mjesta njihovog boravka. Ratno silovanje je korišteno kao ratna strategija i instrument etničkog čišćenja sa elementima genocidnih namjera, ostvarenih putem prisilnih trudnoća i posljedičnog utjecaja na reproduktivno zdravlje preživjelih, prije svega u vidu poremećaja seksualnosti, steriliteta i sl. Iz direktnog psihoterapijskog rada sa 150 žena preživjelih ratna silovanja u Bosni i Hercegovini i 10 žena preživjelih ratna silovanja u Hrvatskoj, kao i iz edukativnog rada sa svjedokinjama koje su pružale direktnu pomoć preživjelim ratna silovanja na Kosovu, vidljivi su najčešći obrasci. Masovna silovanja i drugi oblici seksualnog zlostavljanja koji su se odvijali u organiziranim logorima, grupna i višestruka silovanja u okupiranim mjestima u kojima su žene i djevojke držale zatočene u privatnim kućama i stanovima, zasnivanje ropskog položaja i seksualnog porobljavanja u uvjetima zatočeništva u logoru ili kućnom pritvoru, ubistva žena nakon izvršenog zločina ratnog silovanja.
Zahvaljujući ženama koje su javno govorile o preživljenom zločinu ratnog silovanja, zalaganju feminističkih grupa u regiji i u svijetu, neki obrasci silovanja u ratu priznati su kao ratni zločin, zločin protiv čovječnosti i genocid. Analiza odnosa moći i roda u izvršenju i procesuiranju ovih ratnih zločina trebale bi biti sljedeći koraci u razvoju feminističke pravde. Feministička analiza patrijarhalnog okvira zakonodavstva ukazuje na to da se radi o zločinima protiv žena, a ne protiv apstraktne čovječnosti. Trauma seksualnog nasilja ostavlja ozbiljne, kratkoročne i dugoročne posljedice na fizički, seksualni, psihološki, socijalni i radni identitet preživjele. Intenzivni strah, stalno iščekivanje opasnosti, prisilne slike i sjećanja, depresivne smetnje samo su neke od neposrednih posljedica preživljenog seksualnog zlostavljanja. Fobične smetnje, poremećaj u sferi seksualnosti, psihosomatske reakcije, trajne promjene ličnosti zbog traumatizacije, kao i narušena radna sposobnost preživjelih, najizrazitije su dugoročne posljedice. One su često povezane sa organskim bolestima vezanim za dob preživjelih, kao na primjer povišeni krvni tlak ili neurološke smetnje. Grupa žena preživjelih ratna silovanja, sa kojim je terapijski rad započeo 20 godina nakon izvršenja ratnog zločina silovanja u Hrvatskoj, pored navedenoga, često karakteriziraju i trajno narušeni obiteljski odnosi. Pionirski i inovativni rad na uspostavi psihoterapijskog tretmana za žene preživjele ratna silovanja u Bosni i Hercegovini, Hrvatskoj, Srbiji, Kosovu i ostalim zemljama bivše Jugoslavije započele su feminističke i druge ženske organizacije iz regije, slijedeći feminističko nasljeđe iz 70-ih u vidu sigurnih i autonomnih prostora i intervencija za žene, ne čekajući neophodni odgovor društva i države. Često bez stručnog vođenja, dostupne literature i u ratnim okolnostima, preuzele smo odgovornost za uspostavu i dugoročno provođenje programa rehabilitacije za žene i djevojke preživjele ratna silovanja u našoj regiji. Iz direktnog iskustva u radu i feminističke literature znamo da je oporavak moguć i da ima svoje predvidljive faze kroz koje prolazi većina preživjelih. Neke od faza oporavka su prekinuti šutnju, vjerovati da se to dogodilo, suočiti se sa vlastitim sjećanjima i ranivošću, suočiti se sa svojom ljutnjom i usmjeriti je na počinitelja, povezati se sa svojom duhovnošću, završiti posao i krenuti dalje. Liječeći posljedice, razvijamo stav da je potrebno djelovati i na uzroke seksualnog nasilja u ratu u cilju prevencije njegovog ponavljanja i uspostave sigurnosti i pravednog mira. U tom cilju kontinuirano provodimo edukacije stručnjaka i paraprofesionalaca o posljedicama seksualnog nasilja u ratu u zemljama regije. Vjerujući u neophodnost pravednijih rješenja, radimo na priznanju patnje i ostvarivanju prava preživjelih ratna silovanja putem osmišljavanja i koordiniranja kampanje za dostojanstvo preživjelih, uz čiju pomoć je 2006. priznat status civilnih žrtava rata preživjelim seksualno nasilje u Bosni i Hercegovini. Zagovaramo prava preživjelih seksualno nasilje u ratu u Hrvatskoj, sudjelujući u kampanji Žrtve su predugo čekale od 2012. do 2014. godine. Ostavština ove regije biti će prepoznavanje statusa civilnih žrtava rata preživjelim ratna silovanja u okviru Zakona o socijalnoj zaštiti u Bosni i Hercegovini i na Kosovu. Korak naprijed ove regije jeste usvajanje posebnog zakona o pravima žrtava seksualnog nasilja u Hrvatskoj, kojim je pored mjesečne novčane naknade propisuje i dostojanstven iznos jednokratne novčane naknade i skida teret dokazivanja preživljenog seksualnog nasilja sa preživjelih putem olakšanog pristupa davanja izjave pred stručnim povjerenstvom, bez utvrđivanja postotka oštećenja organizma. Iskorak ove regije jeste i prvi oblik simboličke reparacije ženama preživjelim seksualno nasilje u ratu, spomenik heroine rata u Prištini na Kosovu. U radu na oporavku od posljedica seksualnog nasilja potreban je sveobuhvatni pristup
koji uključuje individualni rad sa preživjelim seksualno nasilje, njihovim obiteljima i zajednicama. I uključuje biološki i psihosocijalni aspekt, ali i rad u području ljudskih prava, medija i umjetnosti u cilju unapređenja svijesti cijelog društva. Naučile smo i neke lekcije iz naše regije i iz tog iskustva možemo dati i neke preporuke za učinkovito korištenje nacionalnih i međunarodnih politika. Potrebna je ravnoteža globalnih i specifičnih UN politika u području suzbijanja i prevencije seksualnog nasilja u oružanim sukobima. Uz razumijevanje da se seksualno nasilje učestalo događa kada je ugrožena sigurnost društva oružanim sukobom, kad su razgrađene strukture društva, kad je oslabila uloga državnih institucija, a time i mogućnost zaštite. Pored specifičnog pristupa vezanog za primjenu rezolucije 1325 Žene, mir i sigurnost i rezolucija koje su slijedile, u narednom programskom razdoblju potrebno je proširiti milenijumske razvojne ciljeve i dodati cilj oporavak posljedica pojedinaca, zajednica i društava od posljedica ratnih sukoba uz predviđanje potrebnih resursa. Potrebno je izbjeći kompeticiju, takmičenje u ostvarivanju prava između muškaraca i žena preživjelih seksualno nasilje, proširujući okvir i ugrađujući seksualno nasilje u široki okvir prava preživjelih mučenje i druge oblike surovog i nehumanog postupanja. Imajući u vidu dugoročne posljedice preživljenog ratnog silovanja i drugih ratnih trauma, potrebno je osigurati dugoročne, integrirane, holističke, psihosocijalne i pravne servise, a ne samo kratkoročnu intervenciju u situaciji neposredne opasnosti. Pored timova za brzi odgovor, koji uključuju dokumentiranje slučaja, potrebno je usporedno uspostaviti servise za psihosocijalnu i pravnu pomoć. Potrebno je osigurati pristup pravdi preživjelim seksualno nasilje uspostavljajući mehanizme za dostupnu i rodno osjetljivu provedbu donesenih zakona o pravima preživjelih seksualno nasilje u ratu. Strukturalni odgovor za suzbijanje seksualnog nasilja u oružanim sukobima i u miru jeste jačanje politika rodne ravnopravnosti na svim razinama društva u međunarodnim i nacionalnim institucijama. Feministički pristup pravdi, pored kažnjavanja počinitelja, znači i priznanje patnje i pretrpljene štete, obeštećenje i oporavak preživjelih. On treba povratiti povjerenje i uspostaviti nadu za pravedni mir. Hvala.